Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je politolog, povjesničar i orientalist Boris Havel. Gospodine Havel, dobar dan i dobrodošli. Marko, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledateljima. Odnedavno ste i izvanredni profesor na studiju političkih znanosti, a pored toga niza zanimljivih naslova, ono što je zaista sa ove, kako bi rekli, izdavačko književne vizure spektakularno, to je ova knjiga Izrael, narod u danu rođen. Evo da pogledaju naši ljudi, naši gledatelji, kako, koliko je to veliko, debelo i teško, to je onaj prvi osvrt, a onda ćemo ući malo u sadržaj, jer ovako iz onog prvog pregleda učini mi se da imamo šta o tome pričati. Gospodine, prije nego što krenemo, dragi prijatelji, like jedan, pa da ovo o čemu pričamo dođe do što više ljudi, pa vas je to molim, taj klik. Gospodine Havel, otkud vaš interes i zanimanje za Izrael, za židove, judaizam? Kad sam bio u 20 i nekim godinama, u našu župu u Sarajevo je došao pokojni Tomislav Ivančić. Održao seminar i zainteresirao nas, tadašnju mladež, za Bibliju. Prije toga smo išli u crkvu, najviše zbog cura. Onda sam počeo čitati Bibliju i u Bibliji sam otkrio da puno stvari o Isusu ne znam, nisam znao, nisam imao pojma o čemu se radi. Jedna od njih je bila i ta da je Isus židov, da je Marija židovka, da je Sveti Josip židov, da su svi apostoli bili židovi. I sljedeće pitanje koje mi se postavilo je kakav je onda odnos kršćana, katolika prema židovskom narodu. U to vrijeme nije bio onakav kakav je danas. Danas je dominantno pozitivan. U to vrijeme je bilo nedorečeno zapravo. Nije nekih osobitih stavova ni bilo u osobito one unutar kruga u kojima sam se ja kretao. To nije bila tema razgovora. Ali me je svakako zainteresiralo iz aspekta evanđelja poglavito. E onda sam poslije upisao studije povijesti, studije politologije. Na kraju sam onda završio i u Izraelu gdje sam završio magisterij, tamo sam živio 2,5 godine i zapravo što sam više saznavao o židovima, o Izraelu, u kontekstu evanđelja ili u kontekstu znanosti, to je više ta tema postala zanimljiva i relevantna. Da, izabrani narod s pozicije naše kršćanske doktrine, oni su kao naša starija braća, tako se govori. Ne? Ali odnosi kršćanstva i židovstva su oscilirali, nisu bili uvijek, češće su bili loši nego dobri, ali bilo je tu, zapravo ne treba, da ne prejudiciram vaš odgovor. Ne? Zbog čega su ti odnosi dakle, išli gore-dole? Ne? Što je to što su kršćani zamjerali židovima i obrnuto židovi kršćanima? Ne? Dinamika kršćansko-židovskih odnosa je jako zanimljiva i ona je djelomice opisana u ovoj knjizi do sredine drugog stoljeća poslije Krista. Doista je tu bilo različitih faza i razdoblja od onih kad je se prepoznavalo zajedništvo, jer kršćanstvo je nastalo kao sljedba unutar židovstva. Dakle, Isusov pokret nije bilo stvaranje nove religije, premda je se kršćanstvo na kraju dakako odvojilo i od židovstva, kao i židovstvo što je se nastojalo odvojiti od kršćanstva. Međutim, je to bio mesijanski pokret unutar židovstva. Kasnije, kroz povijest, su odnosi bili raznoliki. Oni su uključivali i kršćansko neprijateljstvo prema židovskom narodu u stanovitim razdobljima povijesti i stanovitim mjestima, premda je većina tih odnosa se odnosila na polemiku. Kršćani i židovi su polemizirali o teologiji, o
Svetom pismu, o tome ko je Mesija, o Kristu. Dakle, ne možemo govoriti o nasilju cijelo vrijeme, iako se to danas nekako čini mi se dominantno shvaća. Nasilje je započelo, kršćansko nasilje prema Židovima u vrijeme križarskih ratova, dakle 11. stoljeća, kraj 11. stoljeća, premda nije zanemariti ni to da su Židovi prema kršćanima bili nasilni u vrijeme bar Kohbinog ustanka 132. do 135. poslije Krista, to je događaj kojim završava ova knjiga. Nakon križarskih ratova, nakon stoljeća koja su uslijedila, koja su mahom bila obilježena kršćanskim ili neprijateljstvom ili nepovjerenjem prema židovskom narodu, dolazi 20. stoljeće i u 20. stoljeću se događa najveći zločin u povijesti čovječanstva, a to je holokaust, kada su nacisti, dakle nacisti koji je pokret koji je bio rasistički, koji je bio protiv Židova, ali i protiv katolika. Dobro je prisjetiti se da su i kršćani bili žrtve nacističkog pokreta. Dakle, nakon židovskog stradavanja u holokaustu, u kojem je ubijeno oko 6 milijuna Židova, nakon toga je u crkvi počelo ozbiljno ponovno promišljanje o shvaćanju židovskog naroda iz teološke, poglavito iz teološke perspektive. I kršćanski stav koji je do toga razdoblja bio velikim dijelom obilježen ili suzdržanošću, ili nepovjerenjem, ili polemikom, zamjenjuje jedan novi stav, a to je prepoznavanje, kao što ste rekli na početku, da su kršćani i Židovi braća, da su zajednički korijeni jedne i druge vjere. I ono, Marko, što je zanimljivo i što je vrlo neprisutno u javnosti u Hrvatskoj, jeste podatak o tome tko je započeo službenu promjenu katoličkog stava prema židovskom narodu. Naime, taj se stav promijenio u vrijeme Drugog Vatikanskog sabora, ali kardinal koji je prvi predložio zboru kardinala da se iz katoličke perspektive ponovno Židovi prepoznaju kao Božji narod, kakvim ih Biblija i opisuje, je bio ni manje ni više nego naš hrvatski kardinal Franjo Šeper. Franjo Šeper, koji je bio, kao što znamo, i prijatelj i suradnik Alojzija Stepinca. Tu i tamo mi nalete neki isječci iz Talmuda. Dakle, Talmud kao jedna zbirka raznih zapravo pitanja i odgovora na neke prijeporne teme koje su mučile pojedine Židove kroz povijest. Zabilježeni su svi, dakle, tamo, to je, ne znam, par tisuća, 5-6 tisuća, mislim da ima tih nekakvih sekvenci pitanja i odgovora. Naišao sam na neke opise u Talmudu, sad recite, možda nisu vjerodostojni, o Isusu Kristu, gdje se na jako ružan način komentira da je Isus Krist kopil, i tako dalje, da sad ne nabrajam, vjerojatno znate o čemu se radi. Pa možete mi to objasniti, je li to krivotvorina ili je to rezultat nekih, ne znam kakvih okolnosti, zbog čega su tako pisali? Talmud je nastajao u vrijeme polemike između Židova i kršćana. U vrijeme kada su Židovi i kršćani nastojali dokazati da su u pravu u odnosu na drugu religiju koja je bila njihov najveći konkurent. Dakle, kršćani Židovima, Židovi kršćanima. I o spornim dijelovima iz Talmuda koje ste sad spomenuli sam pisao. Oni su također podrobnija objašnjenja su sadržana u toj knjizi. Isus se u Talmudu moguće je spominje na nekoliko mjesta, na tih nekoliko mjesta je spomenut u lošem svjetlu, dakle ne prepoznaje se da je on Mesija, ne prepoznaje se da je rođen od djevice Marije i
njegovo ime je napisano na način koji se može protumačiti u smislu pokrate koja loše zvuči. Na hebrejskom je njegovo ime Ješua. Ješua. I to ime znači spasenje. I već kad nazovete ime Isus na hebrejskom jeziku, vi govorite spasitelj. Dakako da je u vrijeme kada je pisan Talmud, a Talmud je pisan od prvog ili drugog stoljeća poslije Krista do negdje konca šestoga, je bilo židovima koji su nastojali zadržati svoj identitet u interesu maknut takvo razumijevanje o Isusu kao spasitelju, i tada je uvedeno drugo ime koje je Ješu. To ime nema nikakvog posebnog značenja, osim ako se ne tumači kao pokrata ili akronim, u kojem slučaju ima... Pokrata ste rekli. Pokrata ili akronim. Ali je li pokrata, nije li, to su pitanja za akademske debate i nisu osobito relevantna. Danas prosječan Izraelac koji govori hebrejski, ako ne zna ništa o povijesti židovsko-kršćanskih odnosa, će Isusa nazvati Ješu bez ikakvih primisli, bez ikakvih konotacija, niti pozitivnih, niti negativnih. Međutim, oni koji govore hebrejski jezik, a razumiju etimologiju imena, će uvijek Isusa zvati Ješua i njegovo pravo ime jeste Ješua. Isus je za Židove zapravo jedan čovjek koji je tamo prošao kroz tu povijest, po nekim, recimo u nekim novozavjetnim tekstovima farizeji ga čak pokušavaju prikazati kao varalicu zajedno sa apostolima. E sad, što predstavlja Isus danas Židovima, i ako, zapravo tko je pravo, je li Isus gospodin, sin Boži, dakle to što uči katolička kršćanstvo u cjelini, ili su Židovi u pravu pa oni čekaju zapravo Mesiju za cijeli svijet koji bi trebao doći kao spasitelj? Pa ima jedna zgodna doskočica u kršćansko-židovskim razgovorima. Jedni i drugi kažu ovako, dakle jedni i drugi očekuju Mesiju. Mi kršćani očekujemo njegov drugi dolazak, a Židovi očekuju prvi. I onda vele, čuj, kad se Mesija pojavi, pitaćemo ga je li mu ovo prvi ili drugi put da se pojavio. Židovi dakako ne vjeruju ono što mi kršćani vjerujemo. Ja vjerujem da je Isus Krist, odnosno Mesija, pomazanik, Boži sin, vjerujem u trojstvo. Židovima je to nešto što je razmjerno teško za prihvatiti. Međutim, se i naš nauk o trojstvu i o božanstvu Isusa Krista temelji na svetopisamskom tekstu Staroga Zavjeta. Sveto pismo u vrijeme kad je Isus živio na zemlji, u vrijeme o kojemu čitamo u Novom Zavjetu, Sveto pismo je bilo Stari Zavjet. I Stari Zavjet je prepun proroštava i nagovještaja o dolasku Mesije, koji će biti rođen od djevice i koji će imati božansku prirodu. Primjerice, papa Benedikt XVI u knjizi o židovima i o kršćansko-židovskim odnosima već na početku se referira na proroštvo iz ponovljenog zakonika u kojemu se nagovještava ta Isusova i ljudska i božanska priroda. Kroz Stari Zavjet možemo jasno raspoznati kako Židovi imaju taj jedan odnos davanja i primanja u odnosu prema Bogu. Ne? I kad su Židovi vjerni Bogu, kada čuvaju njegove zapovjedi, onda njima cvate u državi, u društvu. Međutim, kada počnu biti malo slabiji što se tiče Mojsijevih zakona, pa onda počnu štovati neke druge bogove, Bog im šalje kaznu. Padaju jedno ropstvo, drugo ropstvo.
u konačnici i kasnije dolazi Rimljan i tako da. E sad, što se to, što su, ako je, dakle, to neka, neko, neki, neki algoritam odnosa Židova i Boga, ne, pa što su onda Židovi napravili tamo negde s krajem prvog stoljeća, da im je nakon toga uslijedilo skoro 2000 godina da su bili raštrkani po svijetu i na, na kraju tog razdoblja nacizam i onako jedno ružno stigmatiziranje, masovno ubijanje i tako dalje. Marko, sve su to sjajna pitanja. Mi se znamo od prije, tako da znam da poznajete Bibliju i ovo je dobra prigoda da potaknemo i naše gledatelje da uzmu Bibliju, osobito sad u božićno vrijeme, da upoznaju što je evanđelje, što mi slavimo sada, što je utjelovljenje, koje bogatstvo imamo u tome Židovu koji se rodio u Betlehemu judejskom prije 2000 godina. Ali to je sjajno pitanje zato što ste dobro uočili da postoji ta dinamika između židovskog naroda, odnosno izraelskog naroda, to su načelno sinonimi, Izraelci i Židovi, i Boga, Jahve, Boga Izraelova. Prema onome što nalazimo u Svetom pismu Staroga Zavjeta je ovo. Bog je njima dao zakon i naredio im da drže zapovjedi koje su objavljene preko Mojsija i kasnije proroka. Za uzvrat, ključno obećanje dano izraelskom, odnosno židovskom narodu, je da će u miru živjeti u svojoj zemlji. Koja je to zemlja? Sveta zemlja. Dakle, to je područje Judeje, Samarije, Galileje ili na hebrejskom Erec Izraela, današnje Izraela, današnje države Izraela, dakle područje između Sirije na sjeveru, Egipta na jugu, arabijskih krajeva i pustinje na istoku i Sredozemnog mora na zapadu. Dakle, Božje obećanje je bilo, ako budete slušali, obdržavali moje zapovjedi, živjet ćete u miru u svojoj zemlji. Židovi, kao što znamo iz svetopisamskog teksta, su bili, kao što kažu proroci, narod tvrde šije puno puta. I onda ih je Bog kažnjavao protjerivanjem iz njihove zemlje ili nemirima, raznoraznim sukobima s okolnim narodima. Najpoznatije progonstvo o kojem Biblija govori je babilonsko progonstvo koje se dogodilo u 6. stoljeću prije Krista. Dakle, tada su Židovi protjerani iz svoje zemlje, iz Jeruzalema, u Babilon. I tada je nastao i onaj poznati psalam na babilonskim obalama, sjeđašmo i plakasmo dok smo se sjećali Siona, odnosno Ciona. I tada se javlja i prvi sionistički ili cionistički pokret. Onih koji su sanjali da se iz Babilona, Babilon je današnji Irak, da se iz Babilona vrate nazad u svoju zemlju Izrael, odnosno Judeju. I doista se tako izbilo. U vrijeme Ezre i Nehemije se jedan dio židovskog naroda vratio iz progonstva nazad u svoju zemlju i ponovno uspostavio, podigli su drugi hram koji je postojao do 70. godine poslije Krista i obnovili su nakon nekog vremena i svoju državnost. Državnost su obnovili u vrijeme Makabejaca. Makabejski ustanak se zbio oko sredine drugog stoljeća prije Krista i uspjeh Makabejskog ustanka se svetkuje baš ovih dana u židovstvu kroz blagdan Hanuke. Blagdan kada je hram očišćen od pogana, od Grka koji su bili onečistili hram i žrtvovali nečiste životinje u svetištu i ponovno uspostavili bogoštovlje Bogu Izraelovu. Dakle, to svetkuje na blagdan Hanuke. Židovski narod je nakon toga prolazio kroz niz drugih povijesnih izazova i kušnja. Nakon grčkog razdoblja uslijedilo je rimsko i to rimsko razdoblje je polučilo dva velika ustanka. A u tome razdoblju je također u Judeji živio Isus i prorokovao što će se dogoditi u sljedećem naraštaju.
Da, on je za neki, za to prvo razdoblje, 60-70 godina najavio, jel, pad tako, hrama. Tako, tako. Dakle, hram je su uništili Rimljani 70. godine poslije Krista, dakle drugi hram, i od tada je taj plato hrama, na njemu više nema židovskog hrama, na njemu je danas muslimansko svetište, ono je napravljeno koncem 7. stoljeća, 692. Ali je to mjesto od 70. iz židovskog očišta bilo pusto. Međutim, nedugo nakon toga, pola stoljeća kasnije, je došlo do drugog ustanka protiv Rimljana, 132. godine do 135. pod vodstvom jednog vođe koji se zvao Bar Kohba i kojeg su mnogi židovi smatrali mesijom. Dakle, jedan veliki dio židova ga je smatrao mesijanskom figurom. Taj Bar Kohba je vodio sjajne, uspješne ratove protiv Rimljana, ali u biti to nije moglo se održati. To je bilo kao da danas, ne znam, Botswana zarati sa Amerikom. Dakle, to je bio projekt osuđen na propast. Ali budući da su židovi u tom ratu Rimljanima nanijeli teške gubitke, kada je car Hadrian napokon suzbio taj ustanak, dakle 135. godine poslije Krista, tada car Hadrian, rimski car, kako bi se osvetio židovima zbog toga zbog gubitaka i takvog zapravo jednog učinkovitog ratovanja, on je tada protjerao većinu židova s područja Judeje, one koje nije poubijao. Ime Judeje je promijenio u Palestina i tada prvi put dolazi u uporabu ime Palestina kao ime koje se odnosi na cijelo to područje, dakle današnjeg Izraela. Promijenio je ime Jeruzalema u Elija Kapitolina, ali se ime Jeruzalem vratilo nazad u vrijeme križarskih ratova otprilike, međutim je ime Palestina ostalo postojat do današnjih vremena i jedan je, možemo reći, kamen spoticanja i mnogih nejasnoća, budući da danas postoji stanovita skupina lokalnih Arapa koji sebe nazivaju Palestincima, premda mi koji smo povjesničari znamo da je to nacija koja je inaugurirana, da tako kažem, 1960. godina, dakle u 20. stoljeću, kad je Hadrian promijenio ime područja iz Judeja u Palestina, više nije bilo nikakvih Palestinaca, dakle to je bilo ime područja, kao recimo Mediteran, ne postoji mediteranska nacija. Nikad nije postojala, dakle, palestinska nacija do 60. godina prošlog stoljeća, nikad nije postojala palestinska kultura, civilizacija, država, vladar, valuta, jezik ili bilo što drugo. Znači, Palestinci nemaju nikakve veze sa Filistejcima, sa onim Golijatom koji se sukobio sa Davidom i tako dalje. Sjajno pitanje. I ono je obrađeno u knjizi. Dakle, Filistejci su bili primorski narod koji je došao iz Egejskog mora i naselio se na područje današnjega pojasa Gaze i još nekih malo širih područja današnjega Aškelona i Aštoda i u unutrašnjosti Ekrona i Gata. Filistejci su bili narod koji je pokušao se probiti i osvojiti egipatsko priobalje, ali su ih Egipćani potisnuli nazad i oni su se nastanili u ovim područjima koja smo sad opisali. I Filistejci su u Bibliji zabilježeni kao najveći neprijatelji izraelskog naroda. Primjerice, kralj David je ratovao protiv Filistejaca, između ostaloga Golijat je bio Filistejac. Dakle, ime Filisteja se odnosi na jedno priobalno područje nešto veće od današnjega pojasa Gaze. E sad, taj narod Filistejaca, dobro je pitanje što je bilo s njime, što je s tim narodom. Ne zna se. Filistejci, koji nisu bili semitski narod, dakle nisu bili Arapi,
nisu bili obrezani, da tako kažem. Upravo na takav način ih pismo i opisuje, neobrezani Filistejci. Oni su nestali iz povijesti u vrijeme babilonskog progonstva. U vrijeme kad su Židovi bili protjerani iz Judeje i Jeruzalema u Babilon, dakle 6. stoljeće prije Krista, u to vrijeme nestaje i Filistejaca. Što se s njima dogodilo? Vjerojatno su ih porazili i uništili Egipćani, ali ne postoje nikakvi pisani niti arheološki tragovi. Filistejci nisu imali svoje pismo. Filistejci su imali neke svoje kultove i nešto ostataka te filistejske civilizacije imamo. Arheolozi su pronašli kipove ili posude, ali nikakvih pisanih tragova o njima nije ostalo. Dakle, Filistejci su nestali potpuno iz povijesti u 6. stoljeću prije Krista. Povezivanje Palestine i Palestinaca s Filistejcima je potpuno krivo, dakle potpuno neutemeljeno, premda se sve više i više čuju glasovi pokušaja povezivanja Palestinaca s nekim starijim i drevnim civilizacijama. Kažem, ono što je dobro jeste poznavati povijest. Iz povijesti jasno da je to, da je to ne zaslužuje ni osobit osvrt, ali s druge strane osvrt je potreban jer se od toga napravilo političko pitanje. Ali to je kao da bi sad neko postavio pitanje, ok, je li Aristotel bio Grk ili Finac? I zamislite sad, možda za 100 godina, ako Finci budu tražili da budu prepoznati kao potomci klasične grčke civilizacije, da odjedanput to bude političko pitanje o kojem ćemo ozbiljno razgovarati. Danas niko ozbiljan o tome ne razgovara. Ili da se neko pita, primjerice, je li renesansa nastala u Italiji ili u Japanu. Dakle, slično i s ovime. Filistejci i današnji fenomen, suvremeni, moderni, politički fenomen Palestine su potpuno nepovezani s iznimkom etimologije imena, jer car Hadrian, kada je uzeo ime Palestina, je to napravio pozivajući se na najveće neprijatelje izraelskog naroda iz povijesti. Ali još jedan put ponavljam, kad je car Hadrian nazvao to područje Palestina, to je bilo prvi put da se to ime spominje u kontekstu cijelog područja tadašnje Judeje, Samarije i Galileje. I sad ovaj rat koji trenutno traje između Hamasa i Palestinaca ili dijela Palestinaca protiv, na jednoj strani Izraela, na drugoj, sporadično je Hezbolah je tu, onda neizravno Iran, pa onda još neka treća linija je ta jedna moralna politička potpora široga arapskog svijeta ili barem jednog dijela. Ne. Dakle, je li taj rat koji sada traje na prostoru Izraela i pojasa Gaze, je li to rat za teritorij, za zemlju ili je to obrambeni rat? Rat koji je sad u tijeku je vjerojatno najkompleksniji sukob na kugli zemaljskoj. On sadrži i teritorijalni aspekt u sebi, i ideološki, i nacionalni, i etnički, i religijski. I taj religijski je najosjetljiviji i najproblematičniji. Međutim, sad, budući smo govorili o fenomenima koji su se zbili prije 2000 godina, nije zgorega ovdje ponovno možda pojasniti da je, dakle, židovski narod je živio 2000 godina u izgnanstvu. I onda je koncem 19. stoljeća je započet cionistički pokret kao sekularni, revolucionarni, nacionalistički pokret Židova sa svrhom da se Židovi ponovno vrate u svoju zemlju, dakle Judeju ili Izrael, da u njoj uspostave državnost. I utemeljitelj cionizma Theodor Herzl je vjerovao da će kroz to što će Židovi osnovati svoju, odnosno obnoviti svoju državu, da će se time dokinuti antisemitizam. Naime, antisemitizam su sekularni Židovi shvaćali kao neprijateljstvo iz razloga što narodi među kojima su Židovi živjeli, poglavito u Europi, istočnoj i zapadnoj, nisu znali
gdje je židovska lojalnost. Prosvjetljenje je Herzl dobio tijekom glasovitog suđenja Dreyfusu u Parizu, je li tako? I on je tada razumio da Francuzi, Njemci, Mađari, dakle bilo koji narod, gaji neko neprijateljstvo prema Židovima kao nelojalnom narodu. I on je tada došao na ideju, ok, uspostavit ćemo svoju državu. I tako je započeo cionistički pokret. Dakle, ne kao religijski pokret, nego kao ideološka i politička jedna revolucionarna ideja kojoj su se usput rečeno religiozni Židovi protivili. Marko, ako imamo samo 5 minuta, nešto reći o tome. Kada je Hadrian uništio Bar Kohbin ustanak i kada su Židovi počeli stvarati svoj novi identitet, Židovi su tada, koji je između ostalog opisan u Talmudu, dakle Talmud je još jedan put, to je zbir knjiga koji su nastale između 1. i 6. stoljeća poslije Krista, za razliku od Biblije, koja je, Stari Zavjet je napisan do 4. stoljeća prije Krista, deuterokanonske knjige do 2. stoljeća ili 1. prije Krista i onda Novi Zavjet ili u 1. stoljeću poslije Krista. Dakle, Židovi su taj poraz doživjeli kao Božju kaznu unutar koje se nalazi i pokora. Kazna je bila izgnanstvo iz njihove zemlje i 2000 godina Židovi se pitaju što je razlog toga izgnanstva. Malo prije se postavi to pitanje, kršćani smatraju da znaju odgovor na to pitanje, Židovi nisu sigurni, postoje razna mišljenja, ali je među religioznim Židovima postojalo shvaćanje da je to kazna, a pokora je to da trpe nevolje izgnanstva dok ne dođu posljednja mesijanska vremena. Židovi su religiozni vjerovali da se oni ne mogu vratiti svojom voljom. Ako bi odlučili samovoljno prekinuti izgnanstvo, to bi bilo kao prekidanje pokore. Dakle, otprilike kao recimo sad ko je od nas... Evo ja ću. Dobro, pa kad izlazi iz ropstva, Starom Zavjetu uvijek su na poziv izlazili. Pazi ovo, ako odem ja sad na ispovjed, ispovjedim se i svećenik mi veli, ok, ljute grijehe si napravio, evo ti 200 oče naša, 200 zdravo Marija za izmolit. I ja odem kući, počnem molit, i nakon 50 ili 60 meni dosadi i ja prekinem pokoru. E tako su religiozni Židovi shvaćali Herzlov politički pokret povratka u Erec Izrael, u Izrael, kao prekidanje pokore. I zbog toga su se religiozni Židovi protivili cionističkom pokretu i to protivljenje je trajalo sve do nazad 60-70 godina, kada religiozni Židovi postaju nositelji cionizma. E sad, tad kad se cionistički pokret počeo pojavljivati, dakle koncem 19. stoljeća, puno prije holokausta, ono što je pravo pitanje je tko je živio na tom području, je li tamo bilo stanovništvo. Jedna od krilatica cionizma je bila zemlja bez naroda za narod bez zemlje. Palestina se smatrala, dakle sad još možemo govoriti o području Palestine, pustom. Na temelju čega? To je područje bilo pod osmanskom imperialnom upravom od 1516. 17. godine do 1917. kad su Britanci tijekom Prvog svjetskog rata istisnuli Osmanlije. O stanju na području Palestine nemamo puno vrela, Turci nisu vodili osobite knjige i bilješke, međutim ima nekoliko putopisa, od kojih je najzanimljiviji Mark Twainov. Mark Twain je putovao tim područjem 1867. godine i 1869. je objavljena njegova knjiga koja je prevedena na hrvatski kao Naivčine na putovanju. I Mark Twain
Dakle, 20 godina prije početka cionističkog pokreta opisuje Palestinu kao pustoš. On veli nema ničega, niti ima ljudi, niti ima, nema ničega. On kaže čak nema ni kaktusa, ni maslina koji inače svugdje rastu. I sad nas to također podsjeća na ono što piše u Starom Zavjetu o toj zemlji kada u njoj nije židovski narod. Izaija primjerice govori da će zemlja opustjet i da će kad se ponovno židovski narod vrati u nju, pustinja procvjetat. To je ono što se doista i dogodilo i što danas prepoznaju i veliki dio crkve i sami židovi. I u tom smislu nemali dio i crkve i židova pripisuje židovskom povratku i pustinji koja procvjetava dimenziju koja nije samo gospodarska, nije samo ekonomska, nije samo politička, nije samo državotvorna, nego je i duhovna. Ali ostaje, dakle, možemo ustvrditi da je zemlja u kojoj su se počeli vraćati židovi koncem 19. stoljeća, kako bi u njoj obnovili državu, da je ta zemlja velikim dijelom bila pustinja. Baš mi to zanima, kako je Bog odlučio da tu pustinjsku ili polupustinjsku zemlju proglasi obećanom zemljom? Ona je sada živa i bogata, ali zahvaljujući velikom naporu koji je uložen tamo, navodnjavanje, desalizacija vode, dakle, baš sam gledao neki dokumentarac da oni, recimo židovi, uzgajaju vinovu lozu i prodaju vino, ali to vino je gotovo 4 puta skuplje nego negdje drugdje jer moraju tu vodu platiti struju da se od morske vode dobije obična voda. Ne? E sad, tehnološki napredak danas to omogućuje. Međutim, u ono vrijeme, kako je to prije 2-3 tisuće godina mogla biti obećana zemlja kada je to uglavnom krš i kamen, tu i tamo nešto malo ima zelenja, ne? Ili se varam? Ona nije bila krš i kamen. Kad je Jošua ulazio u svetu zemlju, dakle Jošua koji je naslijedio Mojsija kao vođa izraelskih plemena, on ulazi u zemlju meda i mlijeka. Kada dolazi Jošua, prelazi rijeku Jordan s izraelskim plemenima, unutra su, to je zemlja koja je bogata urodom, to je zemlja u kojoj je izobilje. I takvo izobilje je zapravo velikim dijelom vladalo sve do progonstva židovskog naroda. Što se dogodilo? Zašto je prestalo biti takva zemlja? To je sad, ja bih na to pitanje mogao odgovoriti ovako. Narod koji je tu zemlju uvijek ljubio i njegovao je bio židovski narod. Niti jedan drugi narod tu zemlju nije smatrao osobito važnom. Ona je tek postala sad nedavno važna politički. Ako je bila plodna i bogata i prije židovskog dolaska, onda znači, ona bila takva, ne? Bila je prije i osobito je bila u vrijeme dok su tamo postojala izraelska kraljevstva, kasnije judejska kraljevstva i mi o Judeji, Judeji iz prvog stoljeća poslije Krista jako puno znamo iz tekstova Josipa Flavija. Josip Flavije je pisao opsežno o razdoblju prvog židovskog ustanka, ali on tada daje i detaljne opise Judeje koja je i dalje vrlo plodna i bogata zemlja. Dakle, prvo stoljeće poslije Krista. U drugom stoljeću, kada su židovi protjerani, nemamo puno dokumenata više što se ondje događalo. Dakle, tom Judejom iz koje je Hadrian protjerao židove 135. najprije su vladali Rimljani, onda Bizantinci, nakon Bizantinaca neko kratko vrijeme Perzijanci, onda opet Bizantinci, a onda su došli Arapi. Godine 638. su zaposjeli Jeruzalem. Međutim, nikome od tih naroda ili vladara Jeruzalem i Judeja nisu bili osobito važni. Oni su bili uvijek rubni krajevi njihovog većeg imperija, nezanimljivi. I prvi put kad ponovno Jeruzalem dobiva na važnosti je u vrijeme križarskih ratova, kad se oko Jeruzalema vodi bitka između kršćana s jedne strane i muslimana s druge. Ali dobro, znači to je bila plodna zemlja i onda u jednom trenutku ona je opustila, recimo tamo drugo-treće stoljeće. Je li to neki takav prirodan fenomen ili je to bila neka
Božja skrivena, neki skriveni plan, pa je on to tako učinio. Kako bi to objasnio? Ja ne mogu komentirati što se dogodilo iz Božje perspektive. Ono što Biblija govori, ono što nalazimo u Bibliji, završava s razdobljem, jeli, u prvom stoljeću poslije Krista. Zapravo, dalje je vrlo nezahvalno komentirati s duhovne perspektive, ali nije za zanemariti da postoje, kažem, brojna proroštva, prorok Izaija, Ezekijel, Amos, Jeremija, govore o tome, primjerice, evo, Ezekijel, možda najbolji primjer, govori o tome da će Bog u svoje vrijeme židovski narod vratiti ne više iz jedne zemlje, kao što je bio Babilon, nego iz svih krajeva svijeta, s istoka, zapada, sjevera i juga, i da će tada obnoviti i njihovu zemlju. E sad, iz opisa Palestine iz 19. stoljeća znamo da je ona bila pusta. Dakle, Palestina je bila velikim dijelom ili pustoš ili prava pustinja na jugu ili močvarno tlo gore na sjeveru oko Galilejskog jezera. Tu su se počeli doseljavati židovski doseljenici, počeli su stvarati kibuce. Ti su kibuci i od toga razdoblja imamo dokumente koji nam pokazuju što se događalo, doslovno pretvarali pustinju u plodno tlo i u kontekstu njihovog naseljavanja i pretvaranja zemlje u plodno tlo su s jedne strane dolazili novi židovski doseljenici, ali s druge strane su dolazili i Arapi iz okolnih područja, iz Arabije, iz područja Sirije, koji su ondje nalazili posao i kojima je ondje bio omogućen bolji život nego u krajevima iz kojih su došli. Tako da tada dolazi i do povećanja populacije. U čemu je tajna židovskih sposobnosti, uspjeha njihove? Dakle, ono, židove možemo, pa njih je možda 15 milijuna na cijeli 20-ak na cijelom svijetu. Ne znam, negdje sam vidio preko 100 Nobelovaca, uglednih liječnika, znanstvenika, književnika, evo, pola Hollywooda, tih producentskih kompanija, su bankari. Evo, to je jedan od razloga zašto ih je, što im je čak i Hitler zamjerao, smatrajući da su se oni svugdje nekako penetrirali i zauzeli sve one najbolje pozicije. Ne? U čemu je tajna te njihove sposobnosti da su tako sposobni, vješti, dobri i kvalitetni u tim nekim disciplinama o koje smo sad nabrojali, vjerojatno i druge neke? Ne? Pa ako se na trenutak vratimo na Bibliju ponovno, u Bibliji ćemo naći da je židovski narod, izraelski narod, blagoslovljen. Bog je odabrao taj narod kako bi se njemu objavio i kroz tu objavu govorio i svim drugim narodima o sebi. I u tom smislu je Bog židovski narod, odnosno izraelski narod, blagoslovio kao što nije niti jedan drugi na zemlji. Sa dolaskom Kristovim taj blagoslov prelazi i na sve druge narode. Međutim, i dalje Isus u evanđelju govori spasenje dolazi od Židova, Ivan 4.22. Tako da taj aspekt da je spasenje koje je Bog namijenio svim ljudima iz biblijske perspektive došlo kroz Židove je svakako razlog zbog čega i Sveto pismo i crkva prepoznaje Židove kao izabrani, blagoslovljeni narod. Ako mi pogledamo kasniju povijest, ako pogledamo to sad, dakle, ne iz duhovne, nego iz nekakve sociološke perspektive, vidjet ćemo da su Židovi jako puno uvijek investirali u obrazovanje, da je to jedan marljiv narod i kombinacija obrazovanosti i marljivosti, meritokracije, jeli, teško može polučiti išta drugo doli uspjeh i blagoslov. A drugo, ako su tako sposobni, uspješni, kako ne uspijevaju riješiti tu svoju političku situaciju odnosa Palestincima, ali i drugim arapskim narodima? Čemu je problem tog sukoba? Kada je područje Palestine postalo dijelom Britanskog imperija, dakle 1917. Tada je britanski ministar vanjskih poslova, Balfour, donio deklaraciju kojom je cijelo to područje obećao Židovima za ponovnu izgradnju njihove države.
u tu državu je trebao biti uključen čitav današnji Izrael, ali i čitavo područje današnje Hašemitske kraljevine Jordan, dakle preko jordanskih područja. To kad je tražio saveznike u ratu, jel pa ako daju potporu, to pismo pa je svima uputio. Nisu njemu trebali saveznici u ratu, dapače, židovi nisu bili ni brojni ni osobito utjecajni u tom smislu. Zašto je Balfour donio tu deklaraciju? Ne zna se osobito puno, zna se ponešto. Jer čim mi se obećao to i drugima, ne? Nije. Ne. Balfour je bio kršćanin i Balfour je na temelju svojih kršćanskih uvjerenja i poznavanja Biblije razumio da cionistički pothvat u Palestini je nešto što se može interpretirati kao duhovni proces i on je svakako htio tome pridonijeti. E sad, nakon što je Velika Britanija, dakle koja je oduzela ta područja od Osmanskog carstva koje je njime vladalo 400 godina, samo jedna mala digresija, ovdje je dobro još jedan put naglasiti, na čitavom području današnjega Bliskog istoka postoje samo 4 države koje imaju tradiciju državnosti stariju od 20. stoljeća, samo 4. To su Egipat, to je Iran, odnosno Perzija, to je Turska i to je Izrael. Sve druge države su stvorene u kontekstu kolonijalnog igranja tim područjima u 20. stoljeću. Nikad u povijesti nije postojala država Jordan. Nikad u povijesti nije postojala Sirija. Sirija i Asirija nije isto. Nikad nije postojala država Libanon. Nikad u povijesti nije postojao Irak kao država. I nikad u povijesti nije postojala Palestina kao država. Dakle, radi se o dekoloniziranim područjima na kojima su Britanci naumili obnoviti židovsku državnost. E sad, Arapi su se pobunili protiv takve podjele zemljišta i na njihovo ustrajavanje je od toga izvornog ozemlja planiranog za izgradnju židovske države, izdvojeno 4/5, od toga je stvorena s vremenom Hašemitska kraljevina Jordan, najprije Transjordanija, a ostaje ovaj dio zapadno od rijeke Jordan. Međutim, su arapski pritisci u to vrijeme počeli jačati u sljedećih nekoliko desetljeća, i Britanci su počeli zauzimati sve više i više pro-arapsku i protužidovsku poziciju. I već 30. godina je područje koje je namijenjeno bilo za, dakle ostatak za židovsku državu, je ponovno podijeljeno na jednu arapsku i jednu židovsku državu. Tad još nismo znali ni da se zove buduća židovska Izraela, a arapska ne postoji ni danas. I ta podjela je došla na glasovanje UN-u 29.11.1947. I tada je u UN-u donesena rezolucija po kojoj se područje Palestine zapadno od Jordana dijeli otprilike pola-pola na židovsku i arapsku državu. Židovi su svaku od tih podjela prihvatili, a Arapi su svaku od tih podjela odbacivali. Kada je 14. svibnja sljedeće godine, dakle 1948. na području koje je predviđeno UN-ovom rezolucijom proglašena država Izrael, odmah je tu državu napalo 5 arapskih država: Egipat, Jordan, Sirija, Libanon i Irak. Zašto? Zato što su se protivili konceptu židovske državnosti, smatrajući je velikim dijelom teološki nelegitimnom. Pojasnite malo, otkud taj antagonizam, zašto mi je to bilo neprihvatljivo da se stvori? Možda ne bi bilo loše uvodno napraviti jednu usporedbu između hrvatskih i srpskih odnosa. Iz hrvatske perspektive je postojanje države Srbije potpuno normalna i legitimna stvar. Nama je u interesu da to bude demokratska država koja će poštovati vladavinu prava, međunarodni sustav koji postoji, međunarodno pravo, s kojim ćemo biti u dobrim odnosima, gospodarskim, političkim i svim drugim. S druge strane, iz perspektive
nemalog dijela srpskih političara. Sam nije sporno kolika je Hrvatska. Nije sporno je li u njoj Dubrovnik, Vukovar, Istra, Boka Kotorska. Iz perspektive velike Srbije i nositelja ideje veliko Srbije, sam koncept hrvatske državnosti je sporan. Dakle, ne govori se o hrvatski, ne govori se o granicama, nego koncept hrvatske državnosti. I mi smo to zapravo razmjerno dobro naučili zadnjih desetljeća. Jel? E sad, ako prenesemo to razmišljanje na Bliski istok, iz perspektive Izraela je sasvim normalno i legitimno i prihvatljivo postojanje bilo koje druge okolne arapske države i Izrael s tim državama želi živjeti u miru i suradnji. Koji će oblik oni državnosti imati, kraljevine, republike, demokracije, diktature, to je, u to se Izrael ne miješa. Ali iz perspektive mnogih čimbenika političkih, osobito muslimanskih, ajmo sad govoriti o Arapima, premda danas su glavni nositelji Iranci, a ne Arapi, koncept židovske državnosti je nelegitiman. Dakle, nije stvar u tome kolika je ta židovska država. Je li ona uključuje zapadnu obalu, dakle, Judeju i Samariju, takozvana okupirana područja, ili ne? Uključuje li pojas Gaze ili ne? Čak ni to uključuje li Jeruzalem ili ne? Naprosto iz perspektive Arapa, muslimana i drugih muslimana, pitanje židovske državnosti sporno. Zašto? Iz islamske perspektive svijet se dijeli na dva područja. Jedno je područje dom islama, Darul Islam, a drugo je područje rata, Darul Harb. I islam se jako uspješno širio prvo stoljeće zapravo svoga postojanja, sve do 732. kad je doživio prvi poraz kod Poitija, djed Karla Velikoga, kada je pobjedio armije, vojske koje su dolazile s juga prema Parizu koje su išle. I tada je stvoren koncept doma islama koji se širio, ali koncept da bi se dio doma islama, dakle područja koje je potpalo pod kalifat, pod vladavinu, političku vladavinu islama, da bi se to područje ponovno prometnulo u Darul Harb, da bi se ono izdvojilo opet iz toga, dakle, shvaćanja islamskoga, ponovno od doma islama postalo dom rata, je bilo nešto što je se isprva smatralo nemogućim, da se to ne može dogoditi. A poslije kad se to počelo događati, to se događalo i s Hrvatskom, Hrvatske su zemlje bile osvojene također u drugom naletu prema Europi koju su vodili Turci, jeli? Kad se počelo događati da se dio zemalja oslobađa i ponovno iz islamske perspektive postaje Darul Harb, to se percipiralo kao da se povijest vrti unatrag. Dakle, to se smatralo ne samo kao nešto što je politički sporno i neprihvatljivo, nego i kao nešto što je teološki krajnje sporno i neprihvatljivo. Tako da danas, kad promatramo sukob na Bliskom istoku, u onom dijelu u kojem se on odnosi na pragmatične, praktične sporove i argumente, one koji su svojstveni nama na zapadu, dakle kad govorimo o granicama, o teritoriju, o strateškim položajima, o bogatstvima određenog tla, o povijesnim granicama. Dakle, u tom aspektu se može pregovarati, ali ukoliko se sukob počne percipirati kao religijski, dolazi do problema, jer u religijskom sukobu više nema prostora za pregovore i kompromis. A upravo kao religijski, arapsko-izraelski sukob percipira Hamas. Hamas je organizacija koja je dio muslimanskog bratstva, možda nešto stignemo kasnije o njemu govoriti, koja se poziva isključivo na načela islama, dakle ne međunarodnih odnosa, ne međunarodnog sustava
uređenja odnosa između država i naroda, postavljanja granica, pozivanja na identitete, nego na religiju, na islam. I u Hamasovoj povelji, primjerice, piše i povelji iz 1988. da je rat sa židovima vjerski i da se on može riješiti samo džihadom, dakle svetim ratom, da se ne može riješiti pregovorima. Ono što mi vidimo posljednjih desetljeća je da je Izrael sustavno pristajao na kompromise i dogovore i popuštanja. Nepopustljiva strana su bili radikalni islamistički akteri, danas je najpoznatiji Hamas i Hezbollah gore na sjeveru i dobro bi bilo i za nas ovdje u Europi razlučiti između tih političkih argumenata koji se temelje na našem zapadnjačkom percipiranju dakle međunarodnih odnosa i na onoj percepciji međunarodnih odnosa koja proizlazi iz religije islama, a koja je nama strana i velikim dijelom nepoznata, premda ne bi trebala biti, jer je i hrvatski narod ne tako davno bio izložen džihadu u središnjoj Bosni i u dijelovima Hercegovine. Da. Benjamin Netanjahu je imao vrlo nezgodnu poziciju do listopada ove godine. Bili su masovni prosvjedi, to je trajalo pola godine, čini mi se, zbog njegovog pokušaja da ograniči vlast Vrhovnog suda, da prebaci dio te vlasti na parlament koji on kontrolira sa svojom strankom. I kad se dogodio taj napad koji svemoćna izraelska služba nije uspjela predvidjeti, a znate ono kad par stotina ljudi nešto organizira, paraglajdere, motocikliste, pogotovo na takvom jednom prostoru koji je tako dobro pokriven i kamerama i raznim doušnicima i ko zna kakvim još tehničkim mogućnostima kontroliranja, teško je povjerovati da Izrael to nije takvu jednu masovnu pripremu mogao detektirati da se sprema to što se dogodilo 7. listopada. A s druge strane, po onoj policijskoj, tko se najviše okoristio od toga, mogli bi reći da je Benjamin Netanjahu nakon toga prilično učvrstio svoju poziciju u Izraelu. Pa je li moguće da je taj napad Hamasa na Izrael je bio na neki način možda namjerno dopušten, propušten, koordiniran ili nešto četvrto? Nipošto. To je potpuno teza, potpuno neargumentirana. Dakle, to je slično kao teza da je Tuđman sa Miloševićem dijelio Bosnu ili se dogovarao o ratu ili prodao Vukovar. Dakle, potpuno teza koja je neosnovana, koja je zapravo apsurdna. Ajmo najprije se vratiti na ovo što ste spomenuli Netanjahua i prosvjede. Netanjahu je doista pokušao ograničiti utjecaj Vrhovnog suda, ali tek nakon što je Vrhovni sud, dakle postoji u Izraelu trodioba vlasti, je li zakonodavna, izvršna i sudbena, kao i u Hrvatskoj. Međutim, je sudbena vlast od 90. godina, otkako tamo je došao na mjesto predsjednika Vrhovnog suda jedan vrlo aktivistički i ljevičarski nastrojen sudac koji se zove Aharon Barak, sudbena vlast je sve više i više zaposjedala prostor zakonodavne vlasti. Dakle, sve više je kroz svoje presude donosila presedane koji su se onda pretvarali u zakone. Taj Vrhovni sud i njihov aktivizam je velikim dijelom financirao ni manje ni više nego Soros, koji je persona non grata u mnogim dijelovima Izraela, možda čak i u Izraelu, sad nisam siguran, i koji je nastojao potkopati snažan nacionalni identitet Izraelaca, upravo kao što je potkopavao i nacionalni identitet Hrvata 90-ih. O Soroševom aktivizmu u Hrvatskoj znamo dosta, međutim ne znamo tako puno o njegovom aktivizmu u Izraelu. Dakle, Soroš
kroz Otvoreno društvo i druge aktivističke ljevičarske organizacije su detektirale da gube vlast na izborima. Ljevičari gube vlast na izborima. Ne mogu osvojiti vlast na izborima. I onda su zaključili da im je jedina mogućnost da i dalje ostave sebi poluge vlasti u rukama, taj da zaposjednu pravosuđe. I od 95. i 6. ili 6. pa do danas su oni velikim dijelom to i uspjeli. Vrhovni sud je sebi priskrbio ovlasti nezamislive izraelskim temeljnim zakonima, Izrael nema ustav, nego temeljne zakone, nezamislive i nama danas u zapadnom demokratskom svijetu, nezamislive u bilo kojoj državi, primjerice, Vrhovni se sud uzeo za pravo da u početkom ove godine smijeni jednog ministra, da kaže zašto su ga smijenili, nepodoban je, nije prikladan za ministra. Koji to sud ima pravo izabranog dužnosnika proglasiti nepodobnim? Što to uopće znači? Dakle, Vrhovni sud je iznimno aktivistički postupao i Netanjahu je na platformi vraćanja pravosudnih, odnosno, ispričavam se, zakonodavnih ovlasti u okvire demokratskih procesa dobio izbore. Dakle, ko donosi zakone? Zakonodavno tijelo je parlament. Parlament na, stranke parlamenta dolaze na vlast na izborima. Izraelci su velikom većinom izabrali Netanjahua i njegovu konzervativnu koaliciju i dali im ovlast da ukroti Vrhovni sud. E sad, kad je Netanjahu to doista počeo i raditi, ljevica je osjetila da gubi zadnju polugu vlasti, jer pazite, tamo su dakle laburisti koji su osnovali Izrael, koji su vladali Izraelom do 1977. Oni su danas spali na 5 zastupničkih mjesta. Njihovi radikalne ljevičarske stranke, kao što je Merec, uopće nisu prešle izborni prag. Dakle, ljevičari su se našli u vrlo jednoj politički pogubnoj situaciji u kojim je jedina poluga vlasti ostao Vrhovni sud i kad je Netanjahu udario na Vrhovni sud, počele su se nizat optužbe protiv Netanjahua i izraelsko društvo je doživjelo jednu duboku podjelu koja je poglavito ideološka. S jedne strane, oni koji su smatrali da je Izrael nacionalna država židovskog naroda i država u kojoj se trebaju poštivati načela demokracije. Dakle, onaj koji pobjedi na izborima, taj stvara i zakonodavne okvire države. I s druge strane, ljevičarskih aktivista, vrlo sličnih današnjem pokretu Možemo. Vrlo, vrlo sličnih i po strukturi i po idejama podrške pokretu Black Lives Matter, podrške LGBT zajednici, podrške takozvanim transrodnim osobama, dakle, ideološki slične i slične po financiranju. Ljevi aktivisti su usto uspjeli ovladati i velikim dijelom medija, opet imamo tu paralelu s Hrvatskom, i kroz medije je plasirana ta ideja da Benjamin Netanjahu želi dokinut ovlasti Vrhovnog suda, što je potpuno netočno. Ja sam o toj temi napisao članak, može se naći na stranicama političkih analiza, časopisa našeg fakulteta i koga zanima može pogledati podrobnije o čemu se radi. Dakle, Netanjahu želi da Izrael bude nacionalna država židovska, što je dakako trn u oku globalistima, slično kao i shvaćanje da je Hrvatska nacionalna država Hrvata, i globalisti, liberali, ljevičari i zapravo cijeli taj konglomerat političkih i svjetonazorskih opcija koje se protive konzervativizmu klasičnom, su podigli pobunu na ulicama. Ta pobuna je oslabila uvelike izraelsko društvo i službe, ali pripisat zločin koji su Hamasovci napravili početkom 10. mjeseca
tome je potpuno besmisleno, ali sam može reći da je zbog te podjele došlo do slabljenja društva. E sad kad se radi o ovome samome napadu, ajmo sad za početak prisjetiti da je 1973. godine se dogodilo nešto slično. Dakle, to, prije točno 50 godina, gotovo na isti dan, Izrael je otišao na svetkovanje blagdana Jom Kipura, otišli su na plažu, otišli su na molitvu, neki su otišli na izlet, ostavili su granice nebranjene i tada su ih napali Egipat s juga i Sirija sa sjevera. I u tom ratu je stradalo skoro 3000 Izraelaca je ubijeno, skoro 10000 je ranjeno. Golema devastacija zemlje je se dogodila. Zašto? Zato što su službe zakazale, sigurnosna služba, vojska i dakako politika. I upravo zbog toga rata, Jom Kipurskog rata iz 73. su laburisti izgubili vlast 4 godine kasnije, dakle 77. kad prvi put u povijesti Izraela na vlast dolaze konzervativni. 50 godina kasnije, dakle ova godina, Izrael se često u zapadnim medijima, osobito u kršćanskim krugovima, Izrael ima načelno pozitivan imidž. I to je dobro. Ja smatram da je Izrael pozitivna država koja nam u mnogo čemu može biti uzor snažnog identiteta, domoljublja, marljivosti, društvene odgovornosti, zaštite obiteljskih vrijednosti, zaštite tradicije nacionalnih vrijednosti i poštovanja drugoga. Manjinska prava, etnička, vjerska, sektaška, dakle bilo politička, ideološka, ona se poštuju. Dakle, jedna država u koju se možemo u puno stvari ugledati. Međutim, je u kontekstu dobrog imidža Izraela, u jednom trenutku je Izrael se počeo idealizirati. Izrael, a osobito njegova tajna služba Mossad. I percepcija nekakva postoji, i to pitanje koje ste mi postavili nije prvi put, ja ga čujem skoro svakodnevice, se pitaju se ljudi, pa dobro, kako je to Mossad mogao sebi dopustiti? Evo, ljetos, dakle dva mjeseca prije ovoga napada, sam bio u Izraelu. I proveo sam tamo 10 dana, živio sam u Samariji. Dakle, području koje je slično kao pojas Gaze se smatra okupiranim područjem. Dakle, Samariji, u jednom gradu koji se zove Ariel. I svaki dan sam iz toga područja morao prolaziti kroz kontrolne punktove izraelske vojske kako bih ušao u onaj stvarni Izrael sa granicama iz 67. godine, išao sam na sveučilište Bar Ilan. I, dakle, ja dođem do kontrolne točke, tamo me sačeka vojnik s jurišnom puškom, ja moram pokazati dokumente, on me pita ko sam, što sam, srećom kako govorim hebrejski, većinom i ne razumiju da sam stranac, mahnu mi i ja prođem bez ikakvih problema, ali nekoliko puta sam morao stati sa strane i objašnjavati, ja sam profesor, tu sam na gostovanju, živim u Samariji i tako dalje. Ali sam vidio, dok idem prema kontrolnoj točki, 500 metara niže, kako arapski radnici prolaze ispod ograde. I niko ne reagira. Dakle, ja vozim sa autom, dolazim do kontrolne točke, pripremam putovnicu i objašnjenje, 500 metara niže prolaze. Znači? Pa evo, ja sam pitao ljudi, što se zbiva? Evo, čuj, to su radnici, nikakve opasnosti od njih nema, moraju se zaraditi za kruh, dobro je dok tako rade, ne prave nered. I zapravo sam tad vidio koliko je taj sustav, jer ja prije nisam živio u tom području, živio sam u Jeruzalemu, ali da mi je neko pričao da to postoji, dakle na izlazu iz Samarije, Judeje, prema Jeruzalemu, da se tako može prolaziti kroz ogradu, ja da nisam vidio svojim očima, ja to ne bi vjerovao. Tako da izraelske službe, niti izraelsku državu, niti društvo, nipošto ne treba idealizirati. To je jedna država kao i svaka druga, sa svim svojim manama i nedostacima, osim što ima izniman i golem sigurnosni izazov
danas u vidu terorističkih organizacija koje financira Iran. S druge strane, Izrael je uspio jako dobro urediti odnose s nizom drugih susjednih i ne samo susjednih arapskih i muslimanskih država, što je sjajno. Spomenuli ste imidž Izraela. Što je s tim imidžem sada kad gledamo ove ratne scene, tamo civili stradaju u Gazi, u cijelom tom pojasu, pa onda vidimo da kažu Izraelci, evo to je jedan dio koji je neka zona sigurnosti, pa onda opet i tamo padne neka bomba, pa se Palestinci moraju trčati brže bolje na drugo mjesto. Pa onda te brojke, neki dan sam gledao Al Jazeera, pa čini mi se 18.000 stradalih na strani Palestine, 1.300 na strani Izraela, s tim da još na tih 18.000, valjda 50.000 ranjeni, tako da je mali prostor, pa sve što padne sa tim šrapnelima uvijek nekoga zakvači. Što je, je li Izrael pretjerao, ne? Je li to, ili je to tek početak nečega, kako vi to vidite? Hamas je napravio grozan pokolj o kojem Al Jazeera nije izvještavala. Al Jazeera je vrlo problematičan medij, Al Jazeera je glasnogovornica katarskog režima koji je udomio i koji financira Hamas. Dakle, referirati se na Al Jazeera bi bilo kao referirati se u vrijeme Domovinskog rata pada Vukovara na ono što kaže Radio Televizija Beograd. Al Jazeera je podaci netočni u koji sam sad. Al Jazeera je vrlo, vrlo pristran i huškački medij. Al Jazeera je otrov. To je medij koji je se uspio nametnut na području bivše države. Iz nekog razloga ga i Hrvati često citiraju. Moj je prijedlog radije nego Al Jazeera. Ljudi, pogledajte Fox. Fox News je kanal koji ima najviše povjerenja, dakle govorimo o američkom, engleskom govornom području, od strane američkih gledatelja, koji je konzervativni medij, ali vrlo oprezno i provjereno donosi podatke o zbivanjima u Americi i u svijetu. Dakle, ono što Al Jazeera govori je, ja sa svoje strane mogu reći, vrlo pristrano, nerijetko otrovno i producentski sjajno napravljeno. Al Jazeera ima fenomenalne produkcije, u te produkcije se upumpavaju golemi novci i to je naravno nešto što onda i privlači gledateljstvo. Hamas je 6.10. napravio pokolj u izraelskim kibucima kakav nije zabilježen od holokausta. Ubijeno je 1200 ljudi, mahom civila, stanoviti dio njih je ubijen ritualno, sadistički, jedan dio njih je ubijen hladnim oružjem, imate slučajeve da su ljudi spaljivani, imate situacije u kojima su ubijane čitave obitelji. Dakle, ono što se dogodilo taj dan u naseljima oko pojasa Gaze je gotovo nezamislivo nama danas na zapadu. I Izraelci su bili, osobito iz početka, vrlo oprezni i suzdržani, možda bolje reći, po pitanju informiranja što se događalo oko pojasa Gaze. Međutim, je taj pokolj i taj zločin bio tako grozan da je ratni odgovor na to, po mom mišljenju, bio u potpunosti opravdan. Marko, Izrael se povukao iz pojasa Gaze 2005. godine. U vrijeme kad je Izrael se povlačio iz pojasa Gaze, živio sam u Izraelu. Bio sam svjedok tih događaja. Dakle, Izraelci su u jednom trenutku rekli, ok, povući ćemo židovska naselja, židove iz pojasa Gaze i time ćemo završiti razdoblje okupacije. Predat ćemo pojas Gaze Palestincima i neka oni urede svoje društvo, ostavili su im također jako bogatu zemlju, tamo su bile jako bogate i uspješne
poljoprivredne zajednice, primjerice ove rajčice, čeri, što se i kod nas mogu kupiti. Izrael je bio najveći proizvođač tih rajčica na svijetu. Izrael se povukao iz toga područja 2005. godine. Na platformi mirotvorstva. Dvije države, suživota i poštivanja palestinskog prava na samoopredjeljenje i na nekakvu svoju izgradnju države. 2006. U pojasu Gaze su raspisani izbori i na tim izborima je na platformi džihadizma, dakle na platformi rata protiv Židova, ne na platformi izgradnje dvije države ili suživota ili mira, nego na platformi džihadizma pobjedio Hamas 2006. I nakon što je Hamas došao na vlast 2006. novci su se poglavito investirali u nabavljanje ili izgradnju sve dalekometnijih projektila. Oni su isprva mogli dosegnuti samo nekih 30-40 km oko pojasa Gaze, recimo 2008. da bi već do 2014. čitavo područje Izraela bilo unutar dometa projektila iz pojasa Gaze. Dakle, investiralo se u šverc ili izgradnju jednog dijela projektila i mreže tunela u kojima se to oružje transportira. Pa da, dakle, zalihe su tu napijene velike oružja i ono se iz tih, dakle, tunela poslije vadilo, donosilo u civilne objekte, bolnice, poglavito škole, vrtiće, džamije, obiteljske kuće i iz njih se napadao Izrael. Dakle, to je bilo nešto što se događalo već od 2006. 7. godine. Dakle, čim je Hamas došao na vlast, dakle, tu više nema okupacije, nema okupacije, Židova tu više nema, Izraela tu više nema. Ono što su Palestinci tu mogli napraviti je investirati u razvoj svoje države, u gospodarstvo, u institucije. Europska unija i Amerika su uložili enormne novce tamo, međutim je golem dio toga novca otišao u izgradnju oružja i čitave terorističke infrastrukture. I ta teroristička infrastruktura je svoj vrhovni uspjeh polučila terorističkim napadom 6.10. kad je 1200 ljudi pobijeno, dio njih ritualno, sadistički. Dakle, moje je mišljenje da je izraelski rat protiv Hamasa u potpunosti opravdan. E sad, u kontekstu stradavanja Palestinaca, ovdje valja naglasiti vrlo, doista nemoguće je prenaglasiti važnost ovoga podatka. Ključna taktika Hamasova u borbi, ključna taktika je skrivanje iza civila. Apsolutno taktika broj jedan terorističke organizacije Hamas je skrivanje iza svojih civila. Sve napade koje Hamas vrši, Hamas vrši iz civilnih objekata skriven iza civila, ljudi, Palestinaca. I ako Izrael uzvrati na napad Hamasa i pri tome napadu stradaju i civili, Hamas je pobjednik jer će u medijima, osobito u Al Jazeera, osvanuti slike stradalih palestinskih civila i Al Jazeera vam neće tada objasniti da se Hamas skrivao iza tih civila. S druge strane, ako Izrael ne napadne zbog civila, što Izrael čini češće nego ovo prvo, opet je Hamas pobjednik jer su uspjeli napasti Izrael bez da je Izrael uzvratio. I kad mediji perpetuiraju priču o tome kako je Izrael kriv za stradavanje civila, s jedne strane to pokazuje nerazumijevanja zbivanja na terenu, što se zapravo događa, ali
postoji i stanovita odgovornost medija u tom kontekstu. Jer ako mediji u ovom sukobu, a mediji su to radili u ranim sukobu, bili su, dakle, ratovi sa Hamasom, su, ovo nije prvi, bilo ih je više, samo su se ta zvale vojne akcije, dakle, ako mediji u izvješćima prihvate Hamasov narativ da je Izrael kriv za stradavanje civila, a civili stradavaju, što je grozno i za svaku osudu i to je tragedija, dakle, tu nema dvojbe. Ako mediji prihvate narativ da je zato kriv Izrael, a ne Hamas koji je kriv, onda to samo okuraži, potakne Hamas da i u sljedećem sukobu svoje stanovništvo izvrgne pogibli. Morate razumjeti da je Hamas kult smrti. Hamas je organizacija koja njeguje kult žrtvovanja ljudi, ne samo svojih žrtava, Židova, Izraelaca, nego i samih sebe u borbi u tom džihadu. Nije neuobičajeno da roditelji pripremaju svoju djecu za samoubilačke misije. Dakle, roditelji su spremni žrtvovati svoje dijete da bi ono napalo Izrael i ubilo jednog ili dvoje ili troje Židova. To je nešto što se u Europi nije događalo nikad u povijesti. I to je nešto što danas Europljanin prosječni ne razumije. A bilo bi dobro da razumije, jer taj kult smrti ne postoji samo kod Hamasa. On postoji i kod džihadističkih skupina koje su bile djelatne u Siriji ili Iraku, primjerice. I tko zna koliko pripadnika tih džihadističkih skupina danas živi u Europi, gdje su pronašli utočište nakon sloma Islamske države, i što oni uče sljedeći naraštaj ljudi koji će biti možda sutra naši susjedi. I tu onda dolazi, je li kao tema, i Hrvatska. Ako se Hrvatska otvori izbjeglicama s toga područja, može se naći u golemoj sigurnosnoj opasnosti, jer problem izbjeglica s Bliskog istoka, dakle Arapa, muslimana, nije humanitarno pitanje, to je sigurnosno pitanje. Ja sam o tome govorio prije 10 godina, danas je to već postalo razmjerno uobičajeno za čut, ali nije zgorega ponovno ponoviti. Radi se o kultu smrti. Dakle, džihadizam je kult smrti. I oni koji dođu s idejama džihadizma u Europu, kao što u Izraelu nisu prihvatili stvaranje svoje države i prilagođavanje načelima civiliziranog, uljuđenog načina života, investiranja ili u gospodarstvo, institucija, ne u rat, tako isto neće se, osobito se neće prilagoditi zapadnjačkom načinu života koji je u nekim aspektima zbog gubitka svog identiteta čak prestao i biti atraktivan. Pa ih se s te strane može i razumjeti. Da. Kažu u Izraelu da bi rat mogao potrajati, da im treba još 2 mjeseca da završe svoju operaciju koju su nakanili, valjda uništenje Hamasa. Ne? Što mislite, hoće li to, jer hoće li to baš ići tako tim slijedom ili će se žešće uključiti, više angažirati Hezbollah, hoće li možda Iran biti na neki način potaknut? Odnosno, može li se dogoditi da cijeli sukob, evo vidim da sad tamo neki somalijski, neke njihove skupine počeli prijetiti na moru, mislite li da sve to skupa će još 2 mjeseca trajati i opet se zaustaviti, biti neki zaleđeni sukob kao zadnjih 70-80 godina, ili smo zbilja na rubu nečega što može eksplodirati? Ono što se zbiva je da skupine koje su povezane s Iranom, dakle koje Iran financira i podjaruje, one stvaraju nered na Bliskom istoku, dakle to je, osim Hamasa, to je Hezbollah u Južnom Libanonu, to su šiitske milicije u Siriji i u Iraku i to su Hutiji u Jemenu. Dakle, također jedna skupina radikala koji ne bi imali
osobite snage jer nemaju gospodarstva, da nije Irana. I u tom kontekstu je Izrael danas nositelj sigurnosti, ne samo na Bliskom istoku, nego i nama ovdje u Europi, kroz ovaj rat kroz koji prolazi. To razumiju i mnoge bliskoistočne države. Neposredan povod za ovaj napad je bilo približavanje Izraela, dakle povod za odabir trenutka napada, je bilo približavanje Izraela i Saudijske Arabije. Mir između Izraela i Saudijske Arabije bi bila sjajna stvar. Ne zaboravimo, Izrael već ima potpisan mir sa Egiptom iz 78. i sa Jordanom iz 94. Onda imamo abrahamske sporazume koji su potpisani u vrijeme Trumpove administracije i to širenje suradnje između Izraela i arapskih država je nešto što bi bilo dobilo snažan zamah mirovnim sporazumom sa Saudijskom Arabijom. Iranu nije u interesu normalizacija odnosa na Bliskom istoku i Iran je ključni akter financiranja i podjarivanja tih sukoba. Iran s jedne strane, a s druge akteri muslimanskog bratstva. Jedni šiiti, Iran je šiitska država, drugi suniti, muslimansko bratstvo je sunitska organizacija. Oni su, imaju svoje ćelije diljem Bliskog istoka, oni su osnovani u Egiptu 1928. Međutim, oni nemaju podršku u režimima. To je jedna revolucionarna džihadistička organizacija koja nastoji obnoviti kalifat. Tradicionalne islamske države kao što su, dakle one koje vode obitelji, klanovi, a to je primarni identitet među Arapima muslimanima, kao što ih vode zaljevske države i Saudijska Arabija, te države se suprotstavljaju idejama muslimanskog bratstva i revolucionarnog džihadizma. Dakle, one su tradicionalne države koje žele osigurati opstojnost svoje vlasti i ne podržavaju širenje džihada ili sukoba niti unutar Bliskog istoka, a načelno niti negdje drugdje. I s druge strane imamo Iran koji je na rubu gospodarskog kolapsa, koji je država vrlo, dakle, bez ikakvog legitimiteta, koja terorizira svoje stanovništvo, ali o tome nema puno informacija u medijima. Evo, na primjer, jučer je bila dodjela Nobelovih nagrada. Nobelovu nagradu za mir je dobila Iranka, koja je u zatvoru, koja je osuđena za nepoštivanje toga šerijatskog teokratskog sustava. Žena nije počinila nikakvo kazneno djelo. Evo, ja sad nisam gledao Al Jazeera, ali pitam se je li Al Jazeera išta izvijestila o tome tko je dobitnica Nobelove nagrade za mir ove godine. Budući da se tu Katar kroz Al Jazeera našao u savezništvu sa Iranom i dalje preko Irana i sa također posredno i Rusijom. Pa čak i Kina ima svoje prste u tome, ali o tome nekom drugom prigodom. Dakle, Al Jazeera je glasnogovornik. A Kina ima veze sa Al Jazeera? Dakle, u tom zboru država koje podupiru sukobljavanje na Bliskom istoku, dakle, govorimo o terorističkim organizacijama koje podržava ili financira Iran, govorimo o, sad malo širimo temu, ali već kad ste postavili pitanje, govorimo o Turskoj, koja također sve više i više pristaje uz sunitske radikalne pokrete. Dakle, Iran, Turska, Rusija. To je trio koji je velikim dijelom problematičan u ovome trenutku za stabilnost i mir na Bliskom istoku. Al Jazeera je glasnogovornik toga svijeta zbog imama Jusufa Al-Kardauja, koji je kroz Al Jazeera postao poznat po svojim fetvama, ali koji je s druge strane također i Al Jazeera učinio
poznatom i prihvatljivom. Ali to je sad široka jako tema. Dobro, sad je taj jedan malo globalni kontekst, znači Rusija, Iran, oni se tamo na Kaspijskom jezeru se dodiraju, znači to je prostor u koji nitko ne može ući, ne? Onda tu je neka njihova izravna komunikacija koja može biti onako kako je oni mogu, žele stvoriti. Ne? Načelno saveznička, načelno saveznička. Da, onda tu je... Primjerice, evo, to možemo vidjeti na području, na primjeru Azerbajdžana i Armenije. Dakle, Azerbajdžan je turkofona šiitska država. Armenija je kršćanska država. Armeniju u sukobu sa Azerbajdžanom podržava Rusija, što nama nije neočekivano, ali je podržava i Iran. Iran ne podržava Azerbajdžan, Iran podržava Armeniju. Ali to su sad procesi koji bi nam oduzeli dosta vremena da ih elaboriramo. Može li se tu stvoriti neki novi blok? Dakle, i Turska iskazuje jako puno nezadovoljstva i sa Europskom unijom. Imala je, dakle, ima povijest sukoba sa Rusijom, ali čini se da sad u zadnje vrijeme su ti odnosi ipak nekako se počeli poboljšavati u kontekstu onih njihovih inicijativa da budu nekakvi posrednici, ali čini se da nisu, da Turska tu ne stoji na poziciji NATO pakta, nego negdje između, ne? I naravno tu je ta Kina koja traži svoj prostor da se legitimira kao jedna globalna sila, a u kontekstu možda njenih aspiracija da uskoči u Tajvan, a što Sjedinjene Američke Države ne prihvaća. Sjedinjene Američke Države po nekim procjenama imaju dovoljno snažnu vojnu silu za dvije velike, za dva velika rata, ne znam šta znam, Rusija, Turska ili Kina, sad u tim nekim kontekstima. Međutim, ako se stvori jedan širi blok, onaj BRICS, jel, Brazil, Indija, Rusija, Kina i tako, koji se ne želi bazirati na algoritmu petrodolara, jer taj algoritam zapravo pomoću inflatornih kretanja omogućuje SAD-u jedno dobro rentijerstvo na račun cijeloga svijeta, da pojednostavimo. E sad, kad vidimo što se u kontekstu ovo što smo pričali, znači imamo tu Rusiju i Ukrajinu, imamo ovo sad je buknulo između Izraela i Hamasa. Pa tu sa strane onako kao da vrijebaju, ali izgleda da se nitko ne usudi prvi napast. To je ono, znate, kad jazavca okruže psi, pa onaj prvi koji navali dobit će s onim kanđama, taj će stradat. Ali onda će ovi ostali ga srediti. Pa onda kada, s obzirom na te ambicije Kine, čini se da se tu sad, kao da se polagano izranja ta jedan protudar tog, evo već koliko, skoro cijelo stoljeće traje neka američka dominacija svijetom. Puno su oni tu toga napravili, i dobroga i lošega, ali sve to loše što su se zamjerili raznim. Evo ta Venezuela i ova, kak se zove, nije Bolivija, nego... kako se zove, granični sukob sa izbri... Da, Venezuela i... Da, da, znam, da. Evo, tamo se nešto sprema i onda još kada to stavimo u kontekst ono ranih naših priča o nekim biblijskim planovima, motivacijama, pa sad, eto, Židovi očekuju tog Mesiju, pa sada čini se da idu nekako konačno rješenje. Pitanje je hoće li dozvoliti ovakav opstanak ovakvog Hezbolaha, cijela ona zapadna obala, sukob između doseljenika i arapskih. Marko, ne bi ja tako daleko išao. Eshatološka tumačenja su jako nezahvalna tema, ona su daleko izvan sfere politologije, ne bih se njima bavio. Ali se nekako stalno ih se može uočiti. Dobro je primijetiti da se puno stvari na svijetu odvijaju na način koji se može povezati s onim što nalazimo u Bibliji i bez osobitog odveć smjelog izravnog tumačenja da se doista događa ono što je eshatološkim proročanstvima zapisano, dobro je prepoznat da je korisno čitati Bibliju, da je korisno
vratiti se duhovnosti, da je duhovnost izvor i stabilnosti i mentalnog zdravlja i duhovnog zdravlja i dobrog identiteta, čudoređa i morala također. I evo, Biblija je jedna dobra knjiga koja nam može otkriti da je, koje su vrijednosti važne, a to su vrijednosti koje Židovi i kršćani imaju zajedničke, poglavito vrijednosti života, ljudskog života. Što se tiče same Amerike, Ameriku kao ni Izrael, kao ni Hrvatsku, dakle, niti jednu državu ne treba idealizirati. Ne postoji idealna država, svaka država ima svoje dobre i loše strane. Mislim da svaku državu treba tumačiti na temelju istih kriterija, Hrvatsku kao i Njemačku, kao i Ameriku, kao i Srbiju, kao i Izrael, kao i, dakle, na temelju istih kriterija. Ali također bih rekao i da je dobro prepoznat da netko mora biti najjači u globalnom sustavu koji danas postoji i da je najbolja alternativa Amerika. Ne bih volio živjeti u svijetu u kojemu je Kina najjača država, niti bih volio živjeti u svijetu u kojem Rusija dominira. Dakle, mislim da je Hrvatska kao članica NATO saveza na dobrom mjestu, na dobroj strani, koju, opet kažem, ne treba idealizirati, ali vrijednosno superiorna svakoj drugoj alternativi i da je dobro razumjeti kako vrijednosti koje daje zapadni, judeokršćanski svijet, dakle vrijednosti života, a onda i slobode i prava čovjeka, čovjekovog dostojanstva, jesu vrijednosti za koje je vrijedno stajati, boriti se za njih i prepoznavati one koji su nam u toj borbi saveznici. U ovom današnjem kontekstu to svakako jeste Izrael. Dobro, počeo sam tako, malo sam bio možda malo preopširan u svom pitanju, ali dakle, ja vam to skratim, znači ta jedna široka nestabilnost sa tim lokalnim sukobima koji onako se pojavljuje na svim stranima, imate li dojam da je Evropa prepoznaje situaciju, da je spremna za sve ono što ta situacija donosi sa sobom? Pa kad vidimo ta migrantska kretanja koja svi ti ratovi ili neke druge nevolje onako pokreću te ljude, bez obzira jesu li oni motivirani besplatnom socijalnom pomoći koju dobivaju tamo ili zaista traže negde neki komadić boljeg neba za sebe, je li ta Evropa, pa naravno s njom i Amerika, jesu ta zapadni svijet, jesu li oni svjesni toga da se nalazimo pred takvim velikim izazovom? A kad pogledamo, recimo, zakonodavstvo Evropske unije po pitanju migracija, i dalje je ono benevolentno, migrant ako pređe stavi nogu na recimo na prostor Hrvatske, ne može ga se izbaciti, tako dalje. Ne? Tu imamo cijeli niz proturječa, ne? S jedne strane ta kršćanska civilizacija se, odnosno temelji na kojima je nastala, vrijednosti na kojima je nastala Evropska unija, sve više slabe, a ono što bi trebalo to osnažiti, to ne čini. Ne? Tako, jedan unutarnji sukob za i protiv. Ne? Marko, to ste sve dobro detektirali, dobro ste to uočili. Zapadni svijet gubi svoj identitet zato što gubi svoje vrijednosti. Vrijednosti zapadnog svijeta su judeokršćanske vrijednosti. One su nerazdvojive od kršćanske vjere, od svetopisamskih načela. Čak i oni koji nisu vjernici, svoju percepciju svijeta, svoj svjetonazor, svoje prosudbe o dobru i zlu temelje na načelima koja baštinimo uvelike iz Svetog pisma i vidimo da se kroz institucije Europske unije upravo svetopisamska načela, judeokršćanska tradicija i judeokršćanske vrijednosti miču i zamjenjuju nekim novim vrijednostima koje su u nekim aspektima bizarne, kao što je primjerice transrodnost takozvana. Dakle, čovjek ne može prkositi zakonima prirode. Onaj koji je rođen kao muškarac je muškarac, žena je žena, isto kao što ne može prkositi zakonima gravitacije. Ako skoči sa 50 metara, poginuće. Ali se pokušavaju promicati vrijednosti koje su
ne samo strane, nego suprotne judeokršćanskim vrijednostima. U tom kontekstu Europa gubi svoj identitet, veliki dio Europe, premda se sad čini da se jedan dio Europe i zapada i vraća tim vrijednostima. Evo vidimo kako su prošli možda i ovi izbori u Argentini, možda i oni pokazuju da se svijet želi odmaknuti od tog jednog socijalističko-sekularnog svjetonazora bez osobitih identiteta i vrijednosti. I migrantska kriza u tom kontekstu jeste možda ono što bi se reklo šlag na torti. Migrantska kriza je ozbiljna kriza. Ljudi koji dolaze iz najnasilnijeg područja na kugli zemaljskoj, a to je Bliski istok, koji nama dolaze u Europu, su sigurno sigurnosna prijetnja u stanovitoj razini, veliki dio njih. A s druge strane, ti ljudi kad dođu u Europu, mi od njih očekujemo da se oni prilagode i prihvate europske vrijednosti. Sad, hvala Bogu, Hrvatska je još uvijek dosta konzervativna i stabilnih identiteta, razmjerno stabilnih. Međutim, ako neko dođe s Bliskog istoka u, ne znam, Švedsku ili u Norvešku, i dakle, dolaze ljudi sa vrlo snažnim identitetima. Muslimani, Arapi na Bliskom istoku imaju snažne nacionalne, obiteljske, vjerske, povijesne, snažne identitete. I onda oni dođu u društvo, dođu u Stockholm, u kojem ne samo da ti ljudi nemaju izgrađen nacionalni identitet, ne samo da nemaju nikakvo vjersko uporište, nego jedan dio tih ljudi ne zna jesu li muško ili su žensko. Čemu će se onda ti migranti prilagoditi i u što će se asimilirati? Ja imam potpuno razumijevanje za onaj dio izbjeglica koji dođe u Europu i koji kaže ovdje ne postoji vrijednosno za mene ništa. I onda počne tražiti svoje korijene ili svoje identitete koji ga onda moguće je odvedu i do nasilnih ideja. Dobro, Hrvatska, odnosno hrvatski narod ima to iskustvo, evo nedavni rat u Bosni i Hercegovini, 93. zapravo između armije BiH, odnosno muslimana i HVO-a, dole Hrvata, to je bilo jezivo. Ja sam, sjećam se kao reporter, sam tamo prolazio. Često se kad se govori o tom ratu, onda se u prvi plan stavlja slučaj Ahmići kao mjesto gdje su Hrvati nešto učinili, izazvali ta reakcije i tako da. Međutim, na strani muslimana, odnosno zločina koji su armije i članovi pripadnici armije BiH počinili, pa ima barem ono 40-50 lokaliteta koji imaju slične parametre kao kakvima se Ahmići opisuju. Ne? Tada Hrvatima nitko nije vjerovao u Europi kakav rat vode, da u tom ratu ima i onoga o čemu je Huntington pisao, sukobu civilizacija. Sjećam se, kad je pokojni Tuđman spominjao tu knjigu, su ga ismijavali, ne, da je to dakle nešto što ima dimenzije tog vjerskog rata. Ne. Međutim, danas se to događa. Danas jedan značajan dio tih migranata bi mogao imati slične motivacije kao recimo što je bilo tada u Bosni i Hercegovini. Ne. Tako je. Hrvati u Bosni i Hercegovini su prvi koji su u moderno vrijeme u Europi doživjeli džihad. Dakle, prvi narod koji je bio žrtva džihada u Europi u moderno vrijeme su Hrvati u Bosni i Hercegovini. I tada, kao što ste rekli, malo je tko vjerovao, međutim je armija Bosne i Hercegovine, koja je muslimanska vojska, da se ne zavaravamo, to je vojska koja se borila za muslimansku državu, koju je predvodio ili simpatizer ili pristaša muslimanskog bratstva Alija Izetbegović. Dakle, to je bila jedna, to je muslimanska vojska, unutar koje su bile još i džihadističke postrojbe, sastavljene od dragovoljaca iz islamskih zemalja, šiita i sunita. Dakle, oni su ratovali protiv Hrvata i ubijali Hrvate u Bosni i Hercegovini, počinili su niz zločina i nad civilima, i nad zarobljenicima, i nad djecom. Počinili su spaljivanje kuća, crkava, hrvatskih naselja. Možda je ovo prigoda za spomenut kako će
kako je upravo objavljena knjiga Hod po ranama pomoćnog nadbiskupa Vrhbosanske nadbiskupije Pere Sudara, u kojoj je opisao jedan dio tih događaja, i promocija te knjige će biti sljedeći ponedjeljak u 7 sati u zgradi Državnog arhiva. Dakle, knjiga Hod po ranama, svakako je treba pogledati. A ono o čemu sam ja ranije već govorio, ali nemamo vremena sad otvarati tu temu, ali mi se čini da je zanimljiva, da je korisna, da je potrebna za promišljanje, ali da ne treba od nje praviti osobiti spektakl, je ovo. Suniti i šiti su bili u nekom dužem ratu protiv treće strane, a da među se nisu zavađeni postali. Dakle, da se nisu okrenuli jedni protiv drugih. Mislite na ovaj sad zup. Dakle, suniti i šiti su veliki neprijatelji jedni drugih. Oni se u svim državama Bliskog istoka bore jedni protiv drugih. Sirija, Irak, Afganistan, Jemen. Dakle, to su sve mjesta gdje se suniti i šiti poglavito ubijaju. Najviše smrti na Bliskom istoku je muslimanskih. Muslimani ubijaju muslimane. Najčešće između sunita i šita. Ali dva su mjesta gdje suniti i šiti su neko duže vrijeme ratovali protiv treće strane, a da nisu se zavadili i među se na tom mjestu. Prvo takvo mjesto je Izrael, a drugo takvo mjesto su Hrvati u Bosni i Hercegovini. Ali kažem, to je tema o kojoj bi sad trebalo podrobnije možda elaborirati. Mislim da nam već istječe vrijeme. Da, minuta, pa ćemo prije skraju. Te terorističke prijetnje koje gotovo svaki tjedan negdje netko sa nožem izađe pa napadne prolaznike, neke bombe, neke pucnjave i tako dalje. Za sada još, hvala Bogu, u Hrvatskoj nemam. Ne? Ali međutim, s obzirom na ova migrantska kretanja, na jedan veliki broj ljudi koji ovuda prolazi, koji će se tu zadržavati, a koji će možda kroz neko vrijeme, vidim da se već, pa čak i u Njemačkoj, evo, njihovi socijalisti su počeli mijenjati retoriku po pitanju prava migranata i zagovarati nekako njihovo vraćanje. Sad, ako bude njihovo vraćanje, znači Hrvatska će tu sasvim sigurno u jednom trenutku naći sa velikim brojem ljudi s kojima neće znati što činiti. Je li dobro ovakva aktualna politička orijentacija da nema prepreke na granicama, da nema vojske na granicama, da jednostavno ti ljudi kad dođu, hrvatska policija je pokušava samo nekako preusmjeriti tamo prema Sloveniji? Ne. To je grozna situacija. Kažem, o tome sam govorio već sigurno zadnjih 10 godina dosta. Zbog toga su me neki mediji prozivali i nazivali ksenofobom i svakakvim imenima. Danas je ono što sam ja govorio prije 10 godina postala srednjostrujaška misao. Dakle, ljudi koji dolaze iz najnasilnijeg područja na planetu ne mogu samo doći u Europu bez ikakvih uvjeta dobiti pravo ostanka i boravka tu među nama. Ako Hrvatska primi samo 5-6 tisuća ljudi iz tih područja, to može predstavljati, ne samo da može, to će predstavljati sigurnosnu opasnost kakvu Hrvatska nije imala od Domovinskog rata. Vjerujte mi. Radi se o krajnje ozbiljnoj stvari. Vrlo je lako doći do razboritih razmišljanja o toj temi. Pogledajte Švedsku, Njemačku, Francusku, Austriju, Nizozemsku, Belgiju. Dakle, civilizirane, mirne države koje su odjedanput u zadnjih 15-20 godina se prometnule u prava mala bojišta. Osobito dijelovi predgrađa koja naseljavaju migranti iz Bliskog istoka. Ne govorim ovdje o bilo kojim migrantima. Ovni koji u Hrvatsku dolaze iz Filipina ili Nepalci koji nam dostavljaju hranu, to su benigni ljudi koji su marljivi, koji rade, koji brinu za svoje obitelji. Dakle, to nije problem. Problem su Arapi, muslimani z Bliskog istoka, jer oni sa sobom donose
jedan dio njih, naravno, ne svi, ne svaka osoba, to se podrazumijeva, ali oni dolaze, donose sa sobom svjetonazor koji je u nizu stvari nespojiv s našim zapadnjačkim svjetonazorima. Poštivanja manjinskih i ljudskih prava, poštivanja prava žena, u konačnici shvaćanja nacionalne države, oni među njima koji dolaze ovdje kako bi proširili Darul Islam, dakle taj dom Islama koji shvaćaju svoj dolazak ovdje kao dio džihada, njih nije malo. Ali ono što je problem na zapadu, pa i u Hrvatskoj, je što se džihadistički pokreti, džihadističke prijetnje i teroristički napadi koje ste vi sad spomenuli, analiziraju kao da je svaki od njih jedan sui generis fenomen. Ono što se ne raspoznaje je da iza džihadističkih napada, iza terorističkih napada, bilo da se taj napad događa u Belgiji, bilo da se događa u Francuskoj, bilo da se događa u Izraelu, iza toga terorizma, iza džihadizma, postoji određena teorija. Što je to teorija džihadizma? Hajmo samo za kraj povući još jednu paralelu s Domovinskim ratom. Kad je krenuo Domovinski rat, jedan dio Srba u Hrvatskoj se pobunio protiv nove hrvatske države i vlasti, doista strahujući za život svoje djece, jer je naprosto im mozak bio ispiran NDH i Jasenovcem od 45. i kad su vidjeli šahovnicu, prepali su se i rekli su: ja ne želim da moje dijete završi u Jasenovcu. Uzeli su pušku u ruke i pobunili se protiv hrvatske države. Sa pobunjenicima srpskim te vrste se moglo sjest u konačnici i dogovoriti. Imamo neke sjajne primjere takvih dogovora gdje se onda hrvatsko čelništvo približilo lokalnim vođama, prihvatilo Srbe u policiju, jamčili su im se građanska i ljudska prava i stvari su se zapravo mogle dovesti u red. I na puno mjesta je kroz taj pristup izbjegnut sukob, spašeni su ljudski životi i hvala Bogu da je tako. Međutim, to nije bio stvarni razlog velikosrpske agresije na Hrvatsku. Razlog velikosrpske agresije na Hrvatsku je bila teorija velikosrpstva. Teorija velikosrpstva je artikulirana 100 godina prije Drugog svjetskog rata i Jasenovca. I Tuđman je razumio da nije isto reagirati na one koji s pravom imaju strahove, ali se s njima može dogovoriti, ali nisu oni nositelji agresije bili. Oni su bili pijuni na terenu. Nositelji agresije je dolazio iz Beograda i to su bili mislioci, autori memoranduma Sanu, autori i nositelji ideje Velike Srbije. Tuđman i čelništvo hrvatsko tada je razumjelo teoriju velikosrpstva i razumjelo je da se tu teoriju, odnosno ambiciju ostvarenja te teorije, može poraziti samo vojno. S njom se ne može sjesti dogovoriti, kao što se može dogovoriti sa pojedincima koji su iz nekih drugih motiva uzeli pušku. Dakle, ideja Velike Srbije na području Hrvatske je teorija, oni su znali tu teoriju i razumjeli su da je se može poraziti jedino vojno i porazili su je vojno. Slomljena je. Danas kada razmišljamo o džihadu, prema džihadistima i džihadističkim napadima se Zapad odnosi kao prema tim, ajmo reći, Srbima koji su bili dezinformirani i u strahu i podigli su se protiv hrvatske države iz potpuno legitimnog straha i zaštite svoje obitelji. Okay? Ali se zanemaruje na čitavom Zapadu da iza tih džihadističkih napada postoji teorija. Dakle, kao što je postojala teorija Velike Srbije, koja je bila stvarni generator velikosrpske agresije na Hrvatsku. Ona je bila stvarni generator i nju je trebalo slomiti. I nju se moglo slomiti samo vojno. Tako i za džihadizma postoji teorija.
Koja je to teorija? Ono što je problem, i možemo s ovim završiti možda jer smo već probili sve rokove, ta teorija se izučava na području orientalistike. A orientalistika je kao grana znanosti maknuta sa zapadnih sveučilišta nakon što je Edward Said čitavu tu granu znanosti proglasio nelegitimnom svojim pamfletom iz 1978. koji se zove Orientalizam i koji je prevelo Soroševo Otvoreno društvo i na hrvatski jezik 1994. Dakle, zbog toga Saidovog teksta čitava grana znanosti koja se bavi istraživanjem teorije džihada je maknuta sa zapadnih sveučilišta. I mi zapravo nigdje, skoro nigdje danas na zapadu ne možemo izučavati što je teorija toga fenomena. Gospodine Havel, za kraj, evo neka prognoza vaša, što mislite kako će se stvari u kontekstu onoga što smo ranije rekli, pa ste se malo ogranili, niste htjeli te eschatološke analize ući, ali evo što, kako vidite sljedeći godinu, dvije, tri dana, što nas čeka na jednoj globalnoj razini? Ja sam politolog, nisam prorok. Ono što bih volio je najprije poželjeti vama i svim gledateljima sretan, miran, blagoslovljen Božić, da ljudi provedu ovaj Božić u miru, usprkos neredima koje vladaju oko nas, da razumiju da je stvarni mir duhovni mir i on se nalazi u Kristu Isusu. Upoznat njega kroz Bibliju, kroz njegovu riječ, kroz molitvu, kroz zajedništvo u crkvi, jeste jamstvo nutarnjeg mira koje je ključno za bilo koje daljnje razmišljanje o miru. A što se tiče procesa koji će se događati u svijetu, mogu se samo nadat da će oni koji su nositelji vrijednosti sukladnih biblijskima, ostati jača strana. Drugim riječima, nadam se da će u Izraelu Izrael biti taj koji će nadvladati terorističku skupinu Hamas, ali isto tako da će Europa ponovno početi tražiti svoje judeokršćanske korijene. Za blagoslovljen život, napredak, osobni, obiteljski, društveni i bilo koji. Dakle, važna je ta duhovnost, povratak toj duhovnosti, ali isto tako je važno i znanje. Prorok Hošea na jednom mjestu kaže: moj narod gine, nema znanja. Dakle, ono što bih osim pobožnosti u ovo blagdansko vrijeme svakako predložio jeste obrazovanje. Ljudi, upišite fakultete, čitajte knjige, informirajte se, obrazujte se, što više znate, to je više izgleda da ćete biti u stanju kreirati i siguran i prosperitetan svijet u kojem živimo, a što svi mi želimo zapravo. Gospodine Havel, hvala vam lijepo na zanimljivom razgovoru. Marko, hvala na poziv. Evo, dragi prijatelji, sigurno ste, kada sam pitao, dakle, u čemu je tajna te židovskih vještina, uspjeha i snage, jedan od razloga je bio i to njihovo znanje, ulaganje u obrazovanje, da je od usmene predaje, kasnije pisane predaje, sa oca na sina i tako dalje, ali dakle, čitanje i učenje, ne. Puno puta vam znademo spomenuti kako trebamo i mi bolje poznavati našu povijest i sve te neke silnice koje su premrežile ovaj naš prostor, kako bismo mogli znati, procijeniti u kakvoj se situaciji nalazimo i u kojem pravcu trebamo ići. Ovakvi primjeri su sasvim sigurno vrlo korisni i poučni, a sad ću vam ponovo spomenuti ova naša zadnja knjiga, dakle, Hrvatska nam učilišta od Rudolfa Horvata, koliko je ona zapravo poučna, koliko ona zapravo slično ovo o čemu smo mi sada prišli na jednoj globalnoj razini tamo sa jednog drugog zemljopisnog prostora na Bliskom istoku, opisuje tu jednu hrvatsku sudbinu i taj jedan hrvatski povijesni usud koji je doveo do mnogih nevolja
sad prvom i drugom Jugoslavijom, sa svime onim čime se i danas mi nosimo. Evo, pa ponovo vas pozivam, dragi prijatelji, na čitanje i učenje. Sad će nam Beri pustiti još jednom kratki osvrt na ovu našu zadnju knjigu. Kako bilo, molim vas, ako vam nije problem, kliknite taj like, pa da ovo o čemu smo razgovarali dođe do što više gledatelja. Eto, toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata, i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.